Svi čekaju njihov izlazak na pozornicu. Svi očekuju pravi spektakl. Jer posljednja, polufinalna emisija uživo, njihova je najveća, jedina, zadnja prilika za izvedbu života. Za nastup koji će ih vinuti među najbolje. Jer finale čeka samo najveće talente. Ne propustite pogledati. Super talent u nedjelju u 20:15 na Novoj TV.